Zaključana vrata, najnoviji roman Željka Ivankovića s pod naslovom Sutješki monolozi, kroz sudbinu 7 osoba, prati povijest kraljeve Sutjeske posljednjih 80 godina. Najteže je bilo posljednjih 30, kada su Hrvati prognani. Zaključane su kuće, zaključana su srca, jer rodni kraj je postao uspomena. U ovoj mojoj priči je priča o nestajanju jednog katoličkog hrvatskog miljea, ali svi koji su je čitali rekli su pa ovo se odnosi i na naš kraj i to se nažalost sad vidi jer su objavljeni podaci da je Bosna i Hercegovina 6. zemlja u svijetu po depopulaciji, dakle po gubitku stanovništva. Dakle, jedna priča vezana za rat i odlasci ljudi s naših prostora, jedan definitivni gubitak Bosne i Hercegovine u kulturološkom i u civilizacijskom smislu. To je jedan mozaik monologa, međutim oni su koncipirani tako da čovjeka uvuku priču i ljudi koji govore dolaze iz svih sfera društva i to je ono zanimljivo. Čujemo intelektualce, čujemo jednog krčmara, čujemo fratre, čujemo jednu učiteljicu, čujemo jednu staru baku. I to pomaže u stvari da jedna sredina progovori svim svojim glasovima i da svi mi i sebe i druge prepoznamo u tim glasovima. Ivankovićevo najnovije štivo spada u klasu kompleksnih romana i zahtjeva angažirano čitanje. Bilo je svakako i pisto teško odraditi takvu postavku. Ja mogu samo odati priznanje, ja bih volio da i ja koji imam za sobom pet knjiga do sad, jednog dana uspijem i tako napisati. Ima li kakva nagovještaja otključavanja sutjeških vrata? Željko Ivanković ne nudi lažnu ili utješnu nadu u svomu najnovijem vrhunskom proznom djelu.